Evo, drago mi je da smo danas predali listu u kojoj nezavisna platforma Sjever izlazi samostalno u trećoj izbornoj jedinici. To je naša baza i to je zapravo jedna snažna poruka koliko je važno i koliko želimo čisto i beskompromisno štititi vrijednosti hrvatskog sjevera kao najproduktivnijeg, gospodarski najsnažnijeg i najinovativnijeg hrvatskog kraja, koji do sada nije imao podršku niti jedne vlade, ali ja vjerujem da će se to promijeniti jednom ekipom ljudi koji su na listi i mogu reći već sad, bez obzira što sve liste nisu predane, da niti jedna lista jedne regionalne stranke među svojim imenima nema ona imena koja ima nezavisna platforma Sjever. Dakle, riječ je o 3 gradonačelnika, o 6 načelnika, o županu, dakle o ljudima koji su neposredno izabrani imenom i prezimenom, o ljudima koji su već bili na provjeri među biračima i koji se ne moraju baviti ideološkim ili svjetonazorskim pitanjima, nego se mogu baviti svojim rezultatima i svojim dosadašnjim radom koji je na vrhunskoj razini. U ostalim izbornim jedinicama imamo podršku partnera, dakle, kroz potpisivanje saveza u proteklim danima ćemo podržati i naše partnere u Istri i Primorju, u Šibensko-kninskoj županiji, u dijelu Slavonije, tako da u tom segmentu okupljanja centrističkih stranaka kojem težimo i kojeg želimo stvarati kao jedan pristojni moderni građanski centar, doista kao politički centar očekujemo sjajne rezultate na predstojećim izborima. Pa što se tiče naše treće izborne jedinice, mi, dakle, ponavljam, idemo samostalno. Nismo u savezima, nismo u koalicijama i takvi samostalni u polariziranoj političkoj sceni i okolnostima kakvima svjedočimo, ja vjerujem da možemo 3 mandata osvojiti. A nakon izbora ćemo vidjeti kakvi će biti rezultati. Ja sam već ponavljao puno puta da ono što ja vidim i osjećam na terenu, da će buduću hrvatsku vladu formirati lijevi centar i mi ćemo tu vladu podržati. Rekao sam vladu lijevog centra. Vidjet ćemo ko će to biti.